Oktobar u mom vrtu nikad nije dosadan, iako mnogi misle da je to vrijeme kada se sve polako završava. Istina je da se priroda sprema za zimu, lišće opada, dani su sve kraći, ali baš tada se može uraditi puno posla. Ja uvijek kažem ko iskoristi oktobar, u proljeće će mu vrt biti zahvalan. Prvo mjesto u oktobru uvijek ima bijeli luk. Kad zemlja još nije hladna, a noći postanu svježije, pravo je vrijeme da ga posadim. Uvijek biram krupne čenove i sadim ih na oko 10 centimetara razmaka, nešto dublje. Znam da će do zime pustiti korijen, a onda mirno spavati ispod zemlje dok ga ne probudi proljetno sunce. Naučila sam da bez bijelog luka nema ni kuhinje, ni vrta. Pored bijelog luka često u oktobru sadim i crveni. Nije to veliki posao, ali mi se sviđa ideja da već u proljeće imam mladi luk za salatu. Ako jesen bude blaga, zna on i zazeleniti, a to mi uvijek izmami osmijeh kada u januaru ili februaru ugledam prve zelene listove. Berba mladog luka za salatu, a kasnije lijepih glavica za ukusne delicije. Ovo je pravi trik za one koji vole svježu hranu i usred zime. Oktobar je idealan da se posadi zimska salata. Volim da je sijem gusto, a kasnije prorjedim. Ostatak ostavim da mirno prezimi. Kada u martu svi tek počnu spremati vrt, ja već imam prvu svježu salatu na stolu. Sve što prorjedite možete presaditi na drugo mjesto, a možete i iskoristiti za jelo. Naravno, kada želim da ubrzam cijeli proces, ja već početkom septembra pripremam presadnice u kontejnerima i kada se ukaže prilika, biljke koje su jake i imaju dobar korijen, samo presadim u vrt na željeno mjesto. Ako postoji biljka koja voli jesen, to je špinat. Presadim ga u oktobru i on lagano raste dok god temperature dozvoljavaju. Kada zahladi on zastane, ali zato na proljeće bukne kao da nikad nije stao. Matovilac je još zahvalniji, on voli hladnoću i ne smeta mu ni snijeg. Kada ga uberem usred zime, osjećam se kao da sam otkrila tajnu skrivenu u vrtu. A blitva također podnosi zimu i obradovati će vas ukusnim listovima. Znate, nekad u oktobru posijem i grašak. Nije uvijek sigurno da će prezimiti, zavisi od zime, ali kada uspije, u proljeće imam rani urod koji stigne puno prije onog proljetnog sjetvenog. To je ona mala vrtna avantura koju vrijedi probati. Mrkva također odlično prezimljava u vrtu. Neke redove ne vadim nego koristim po potrebi, a krajem augusta ili početkom septembra, dok je tlo još uvijek toplo, sijem zimski ciklus. Ona je već niknula i sada je vrijeme za zaštitu malčem. Sa prvim ljepšim danima nastavlja sa rastom i u proljeće imate berbu baš kada je vrijeme za sjetvu novog proljetnog ciklusa. Sve ovo ne bi imalo smisla da zemlju ne pripremimo kako treba. Oktobar je idealan jer je tlo još uvijek rahlo od ljetnih radova, ali ga ipak volim prekopati. Uvijek ubacim malo komposta ili stajnjaka, ne puno, taman toliko da obogatim zemlju. Naučila sam da se biljka najbolje oduži kada je hranim prirodno. Kod mene u vrtu vrijedi jedno pravilo. Ne sadim istu kulturu gdje je rasla prošle godine. Plodored je zlata vrijedan. Tako izbjegavam bolesti i štetnike, a tlo ostane zdravo i plodno. Ako postoji jedna stvar bez koje ne bi mogla, to je malč. Nekad sam mislila da je to samo moda, ali otkako sam ga počela koristiti, vrt mi se promijenio. Kada posijem ili posadim nešto u oktobru, odmah prekrijem slojem slame, lišća ili trave. To je kao da biljke pokrijem toplom dekom. Malč čuva vlagu, štiti od mraza i smanjuje korov. A kad se razgradi, on obogati tlo. Pa nema bolje. Zašto volim saditi u oktobru? Možda zvuči čudno, ali oktobarska sadnja mi daje osjećaj sigurnosti. Dok drugi zatvaraju vrt i čekaju proljeće, ja znam da ispod zemlje već spava moj bijeli luk, špinat i salata. To me raduje i daje mi neki mir, jer vrt nije prazan, nego pun života koji se samo odmara.
Ko se redovno druži sa nama već je ispratio te teme, a naravno da ćemo o svim ovim biljkama govoriti pojedinačno, o plodoredu, zaštiti od hladnoće i mraza, pa nemojte propustiti te korisne savjete. Kao znak podrške ostavite like i naravno neki komentar. Podijelite s nama koje biljke vi uzgajate tokom zime i da li ih uopšte uzgajate, te kako pripremite vaš vrt da izdrži zimu. Ako već niste, zapratite naš kanal i družite se s nama. Svi oni koji tek počinju da uzgajaju biljke mogu mnogo toga naučiti kako da na ekološki prihvatljiv način uzgajaju voće i povrće za sebe i sebi drage ljude.